ekstremna matura o svim srednjim, tehničkim i umjetničkim školama te gimnazijama Tuzlanskog kantona. Na ovu maturu će danas na 40 lokacija pristupiti ukupno 2496 maturanata, od čega je 27 učenika izvan Tuzlanskog kantona, a koji imaju namjeru nastaviti školovanje u nekoj visokoškolskoj obrazovnih ustanova na Tuzlanskom kantonu. Inače, kao što vidite, sve je pripremljeno. Mi danas idemo na teren, odnosno već su testatori svi na svojim mjestima i matura se polaže u isto vrijeme za sve učenike koji su pristupili. Isto tako želimo ovim putem naglasiti da će vjerovatno biti učenika koji neće moći na ovaj rok izaći sada ili iz drugih razloga neće pristupiti polaganju mature, te ćemo za njih vrlo brzo organizirati i drugi ispitni rok, što će vjerovatno uključiti možda i učenike koji ne budu zadovoljili na ovom prvom.